gospodine Reiner. O opasnostima rodne ideologije govorio sam u Hrvatskom saboru nekih 30-ak puta u prošlom svom saborskom mandatu, a potaknut osnivanjem rodnih studija na Filozofskom fakultetu želim iznijeti i moj pogled na ovo bezumlje koje nam nameće manjina, a uvjeren sam da govorim ono što ogromna većina naroda Hrvatske misli. Kako se može ići uopće u osnivanje nekih neznanstvenih i pomodnih ideoloških studija koji niječu osnove biologije? XX, XY kromosom. Da budem skroz jasan, postoje biološke genetske anomalije. Postoje. Ali one su toliko strahovito rijetke. A onda interesne skupine, koristeći postojanje takvih anomalija, žele izbrisati u cijelom stanovništvu crtu između muškarca i žene. Oni koloniziraju ovaj svijet. Znate ko je to rekao? Papa Franjo. Papa Franjo je rekao da se provodi ideološka kolonizacija preko rodne ideologije cijelog svijeta. I sad mi imamo toliko problema u obrazovnom sustavu. Asistenti u nastavi, rehabilitatori, logopedi, ukida se nastava povijesti biologije šaptom, pade povijest, učitelji, pa onako kao da se njih to ne tiče. Djeci se povijest miče iz škole kao da nije važna, kao da nije identitet. A Fuchs na daljinskim centara moći brže bolje rodne studije uvodi da se financiraju novcem poreznih obveznika. Da budem slikovit, transrodni muškarci obilaze europske škole, europske vrtiće. Ali nisam vidio da njihova štikla je kročila u domove za umirovljenike, u prihvatilišta za beskućnike. Nema tu muške štikle. Zašto? Pa zato jer je cilj našu djecu pokvariti. Cilj je našu djecu zbuniti. Cilj je našu djecu indoktrinirati. Cilj je da djeca izgube svoj identitet, da ih se zbuni, onaj temeljni. Rođeni su na ovom svijetu kao muško i kao žensko, da bi se onda s njima lakše manipuliralo. Događa se svojevrsni Overtonov prozor. Znate kako, mi smo to već doživjeli u Hrvatskoj, kuhanje žabe. Krene sve sa hladnom vodom, a završi onako kako završi. Dok slušamo Plenkovića koji u Briselu nudi rodne stručnjake, premijer nudi Briselu, Hrvatska, kaže, posjeduje rodne stručnjake. Fuchs nas uvjerava kako uvođenje rodnih studija nije nikakvo opravdavanje, odnosno guranje rodne ideologije. Demokršćani. Dakle, dok se svijet budi, sportski savezi zabranjuju transrodnim muškarcima da se natječu protiv žena jer su shvatili da se time radi velika nepravda ženama, velika nepravda, dok roditelji diljem svijeta ustaju i bore se za svoju djecu, za zaštitu svoje djece, mi ovdje u Hrvatskoj gledamo kako se pod šapom navodno demokršćanskog HDZ-a promiče rodna ideologija kao da na vlasti imamo Možemo. To bi Možemo radio da je na vlasti. I to je nama nevjerojatno. I ovdje se želim obratiti prijateljima iz Domovinskog pokreta. Prijatelji iz Domovinskog pokreta, ovo je vaša odgovornost. I predlažem vam, dragi prijatelji, ajmo zajedno pozvati narod Hrvatske na referendum o rodnoj ideologiji. Ajmo pitati narod, želi li narod da se novcem poreznih obveznika financira rodna ideologija? Želi li narod da se u našem obrazovnom sustavu gura ova nakaradna ideologija? Vama će biti lakše, jer i vi, kolege iz Domovinskog pokreta i ja, mi točno znamo kako će narod odgovoriti. Točno znamo kako će narod Republike Hrvatske odgovoriti. A siguran sam da protiv ovog referenduma, siguran sam, potpuno sam siguran, da ništa neće imati niti Anton Kliman, da ništa neće imati protiv hrvatski branitelj dragovoljac Domovinskog rata, mislim da je među posljednjima se probio iz Vukovara Ante Deur. Siguran sam da protiv ovog referenduma o nakaradnoj rodnoj ideologiji ništa protiv neće imati ni Marijana Petir. Siguran sam da protiv ovog referenduma ništa neće imati protiv ni kolega Andro Krstulović Opara, isto kao hrvatski branitelj. I ispričavam se ako nekog nisam naveo poimence, ispričavam se. Dakle, ajmo na referendum. Čega se bojimo, kolega Đakić i svi ostali? Hvala kolegice. Ajmo na referendum ili se plašimo naroda? Pa neka narod kaže želi li ovu nakaradnu rodnu ideologiju u Hrvatskoj, u obrazovnom sustavu ili ne želi. Ajmo odbaciti te centre moći i zaštititi.